Slušate emisiju Kroz sveto pismo. Što znači ostati u Kristu? Ivan 15. U periodu između boravka s učenicima i Getsemanije, Isus aktivno poučava ljude te se moli svome Ocu. To je zabilježeno u Ivanu 15, 16 i 17. On je počeo 15. poglavlje riječima: Ja sam istinski trs. I to je govorio baš kad je skupina prolazila kroz hramska vrata. Bila je Pasha, a vrata su bila otvorena cijelu noć. Bila su to predivna brončana vrata sa izrađenom zlatnom trskom protkanom kroz njih, koja su predstavljala izraelski narod. Vidi Psalam 88 i 9 i Izaiju 5, 1, 7. Vidjevši to, Isus kaže: Ja sam istinski trs, a Otac moj vinogradar. Isusove riječi bile su revolucionarne. On govori ljudima čiji korijeni sežu duboko u Starom Zavjetu da religija ili nacionalnost nisu važne. Mnogo je važnije biti u zajedništvu s njim. U ovom slavnom odlomku opažamo 3 važne riječi. Prva je riječ na. Isus kaže: svaka loza na meni. Ako želimo biti spašeni, onda moramo ostati na trsu, odnosno u Kristu. Primijetite i riječi rod i ostati. Ako ostajemo u Kristu, donosimo mnogo roda. Naime, rod ili plod predstavlja Božji život koji se odražava u vjerniku. Plodovi Božjeg duha su ljubav, radost, mir i strpljivost. Vidi Galačanima 5, stihove 22 i 23. Drugi plodovi su učinkovita molitva, stih 7, trajni plodovi i potpuna radost, stih 11. Ako osoba ima te plodove, svojim će životom prizivati ljude da dođu u Božju prisutnost. Ponekad to više vrijedi od izgovorenih riječi. Kad grana koja je u Kristu ne donosi rod, Otac ju reže ili ju stavi na stranu ili pusti da umre. To ne znači da gubimo spasenje, jer ovdje govorimo o plodovima, a ne o vječnom životu. Ako pak grana donosi plod, Otac ju može obrezivati tako da rađa još više. Ponekada je to obrezivanje bolno. Boli nas kad on otklanja iz našeg života ono što smeta. Ali je ohrabrujuće to što na kraju imamo više plodova. Otac nas također pročišćava nadnaravnom snagom svoje riječi. Jedini način da ostanemo u njemu jest da mu dopustimo da nas svakodnevno čisti i da ostanemo u njegovoj ljubavi. Biti u stalnom zajedništvu s Bogom znači da mu dopustimo da bude prisutan u svemu što radimo, u kuhinji, u autu, u parku ili na poslu. Mi biramo hoćemo li ostati u Kristu. Svoje zajedništvo, nažalost, možemo prekinuti puštanjem grijeha u naše živote, odbacivanjem Božje volje i svjetovnošću. Isus je položio život za nas i traži da mu budemo poslušni. Kad to učinimo, bit ćemo njegovi prijatelji. Svijet neće biti naš prijatelj jer svijet ne može voljeti pravo Božje dijete. Svijet, naprotiv, voli tamu. Kad Gospodin upali svjetlo, štakori i zmije i kukci se nastoje zakloniti. Oni mrze svjetlost i onoga koji svjetlost pali. Isus je sve to rekao kako bi utješio i ojačao učenike koji su bili na putu koji vodi do Getsemanskog vrta i najvećeg testa njihovog života. Nadalje, Isus obećaje da će poslati branitelja. Slušali ste emisiju iz ciklusa Kroz sveto pismo. Budite s nama i u sljedećoj emisiji.